Međutim, 90. godina, kada smo mi u tom prvom poluvremenu Domovinskog rata, kako volim reći, kada smo se digli obnoviti svoju državu i obraniti se i na ovom prostoru domovine koji se zove Bosna i Hercegovina, neki su otišli pod rume, moleći Boga da ih ne diramo. A mi, kako smo odgajani, da pođemo u školu, mater te potegne za uho, da ne biš toga zgriješio u nebu. I na onoj kod tebe kamenom ti njega kruhom, brzo su shvatili da im nećemo ništa, izišli su iz podruma i uknjižili se na sve ono što ovaj narod stvarao stoljećima na ovim prostorima. Na sve ono što je ovaj narod stvarao od onih resursa koje je Bog ovdje dao. A danas, ja bih rekao, u drugom poluvremenu Domovinskog rata, kada je malo municija i neprijatelj opasniji, perfidniji, agresivniji, danas se hoće uknjižiti i na mene, i na vas, na vašu djecu, na vašu unučad, rođenu i nerođenu. To je, ja mislim, zadnja crta obrane kada je u pitanju i politički, i gospodarski, i u svakom drugom smislu pozicija hrvatskog naroda danas, a prije svega u onom moralnom smislu. I zato smo danas ovdje zajedno da podvučemo crtu. Desetih godina su se rasporedili iz bivšeg sustava komunisti, urinači, slični lopovi. Evo, možda teška riječ, ali jedino razumljiva svakome. Ja mislim i djetet od 5 godina i bakio su opet. Rasporedili su sve naše političke udruge, stranke, institucije, pa rekao bih do crkvenih odbora. I okupirali su onu svetinju koja se zove izvorište Hrvatske državotvorne misli, a to je pravaška ideja. Mi nikad nismo smjeli biti obična stranka, nego ideja. Oni su okupirali i čekamo 15 godina partnera na hrvatskoj političkoj sceni, s kojim ćemo moći vratiti dostojanstvo i hrvatskom narodu, kojim ćemo moći ove resurse pretvoriti u istinsko bogatstvo, a naše vjerske i nacionalne i druge raske na ovom prostoru sa drugama naroda i ostalima pretvoriti u bogatstvo nekendike ove zemlje. I to je HDZ 1990. I stoga sam ovdje večeras sa vama i diljem Bosne i Hercegovine dolazim do Neuma. I pozivam sve moje kolege koji promišljaju i vole Hrvatsku i hrvatski narod na ovaj način kako ga i ja volim, da stavimo uz ovaj projekat. Ali isto tako, kako sam siguran da nema loših stranaka, isto tako pozivam sve članstvo, dobronamjerne ljude koji postoje i jesu u većini sigurno i u HDZ-u, i u HSP-u, i u svim drugim hrvatskim političkim strankama da prepoznaju da je ovo arka hrvatskog naroda danas u svakom kontekstu i da se iskrcaju s tog Titanika jer će uskoro udariti o stijenu. Pitamo se kako je moguće da je politika danas nečasan posao. Kada u Bibliji piše ostvariti svoje osobno, obiteljsko, ljudsko dobro, da je to najsvetiji posao. Pa kako je moguće da smo ga pretvorili u nečasan posao? Jesu. Pa zato što je danas u politici rekao bih 90% politikanata, a samo 10% istinskih hrvatskih političara. Mi ćemo to promijeniti, taj omjer u korist hrvatskih političara, ali pozivamo i ostala dva naroda u Bosni i Hercegovini da dobronamjerni najbolje svojih redova pošalju u vrh politike, u sve one institucije gdje se odlučuje o njima i o nama, pa ćemo onda za 3 dana ili 3 mjeseca urediti ovu zemlju na dobrobit sva 3 njena konstitutivna naroda i za sve njene ljude koji ovdje žive. Onima koji ovih dana poručuju kako će je pocijepati, odcijepiti i slično, ja im odavde poručujem, mi ćemo je urediti. Uredit ćemo je cjelovitu jer ovo je dio naše domovine i da budem potpuno jasan prema onima koji kažu da će odnijeti nešto odavde. Mogu samo ono što su donijeli, ali Srbija preko Drine neće biti ni Rimljan. Predstavnike drugih naroda i pozdravljani, ako ih ima i ovdje, ali naposle one koji će čuti ovo, pa tako i srpski narod za koji sam siguran da ima jedna velika većina, koji isto pate, koji su u istoj poziciji kao i mi, da prepoznaju tu politiku i da se oni ukrcaju također u ovaj demokratski, evropski i ovaj standard koji znači i hrvatska budućnost, ali budućnost i njihove djece. Ja se još jednom ovdje, kao što to čak nije rekao, stvarno zahvaljujem. Zahvaljujem svima onima koji su razlog da imamo tog čovjeka danas ovdje, od njegovih roditelja, obitelji, od dragoga Boga koji nam je ga dao, da ima ovu snagu i hrabrost zajedno sa nama povesti u arku, stati na to kormilo i stoga ga na poseban način pozdravljam. Znam da će rezimirati sve ovo što je rečeno i danas i svih ovih dana u ovoj kratkoj kampanji. Čovjeka koji se nije ogriješio hrvatski narod, to vam jamčim svojim životom, jer s njim 15 godina srađujem i 4 godine intenzivno zadnje čekam ovaj prvo.